sutra je sjednica gradskog vijeća, ne mogu ne spomenuti, a to govorim već neko duže vrijeme, da ponovo se sjednica gradskog vijeća, čini mi se, saziva samo zato da bi se zadovoljila forma, odnosno vi dobro znate da gradonačelnik i izvršna vlast nemoji ko baš dolaze na sjednice gradskog vijeća, ali na svu sreću imamo zakon pa onda svaka tri mjeseca moraju. Čini mi se da takva praksa sve više i više unosi nekakav, pa ja bih rekao, potpuno nepovjerenje u institucije, u ovom slučaju gradske, i mislim da bi bilo dobro to promijeniti. Ja sam puno puta razgovarao i formalno i neformalno i sa njim i sa predsjednikom gradskog vijeća da stvarno to promijeni, jer tu se ne radi o nikakvim različitim političkim viđenjima nečega, već o mogućnosti da provedemo kvalitetnije rasprave oko nekih tema i da donesemo kvalitetnije odluke. Sami znate da sjednice gradskog vijeća traju jako dugo, da imaju puno točaka dnevnog reda, a ako bi se to bolje planiralo i ako bi one bile češće, onda vjerujem da bi i rasprava, a u krajnjem slučaju u konačnici i odluke bile kvalitetnije. Ali dobro, to na dušu onih koji sastavljaju ritam zasjedanja sjednice gradskog vijeća. Danas je sa mnom i kolega Slavica. Nas dvojica ćemo danas skrenuti pozornost na nekoliko stvari koje nas čekaju sutra na sjednici gradskog vijeća. Pa ajmo nekako krenuti nekim redom. Ne kažem da su neke stvari bitnije, a neke nisu, ali nisu sve jednako bitne, ajmo to tako reći. Ja ću danas samo dvije stvari spomenuti što nas čekaju sutra na sjednici gradskog vijeća. Jedna je ova priča koja se očito zahuktala jer je neko zamislio da je predizborno vrijeme i da bi bilo dobro da u naslovnicama nacionalnih medija ili lokalnih medija ide priča o osnivanju nove zračne luke koja, nota bene, na području Šibenske županije bi trebala jednog dana ugledati svjetlo dana, a mi kao gradski vijećnici imamo pred nama prijedlog odluke da pristupamo zapravo osnivanju tog trgovačkog društva. Ovdje želim reći vrlo jasno, mislim da nam to, ne da nam ne treba, nego da nam je potpuno suvišno. Ako neko, znači mi smo grad koji ima dva aerodroma i koliko god to nekome zvučalo čudno, svako od nas danas te karte avionske su i pristupače, pa onda vjerujem da smo svi letili ili iz Zadra ili iz Splita, što sam kažem, ili Kaštela. I mislim da ići pokušati se brendirati kao grad koji ima jedan aerodrom u odnosu na sadašnje kao grad koji ima dva aerodroma, mislim da nikako nije dobro, ani politički mudro. Ono što me posebno zanima, s obzirom da se stalno u toj priči spominje važnost toga za turizam u gradu Šibeniku, onda i u županiji, moje ovdje javno pitanje, a to ću sutra pitati na sjednici gradskog vijeća, da li je za tu famoznu ideju koja su naša četiri zastupnika iz Šibenika, odnosno Šibensko-kninske županije, promovirala već u Saboru, naravno pod vodstvom nezamjenjivog Zekanovića koji je i ovdje partner HDZ, odnosno gradonačelniku. Znači, da li su pribavili mišljenje turističkih zajednica, na to mislim i grada i županije, što bi nam to u konačnici donijelo i da li bi nam donijelo više? Spomenut ću samo još jednu stvar. Mi 20 godina pokušavamo, to stavljam pod navodnike jer županijom je upravio HDZ dugo, dugo godina, pokušavamo nekako ostvariti tu i izgraditi tu famoznu brzu cestu Šibenik-Drniš-Nin koji bi povezao taj dio unutrašnje županije sa Šibenikom, pa ne uspijevamo. A čini mi se da su to neke predradnje koje bi se trebale obaviti ako se stvarno misli i ako neko stvarno zaključi da bi bilo dobro graditi jedan aerodrom na području naše županije. Druga stvar je malo životnija, ova je nekako, ovo je tema kojom se više voli baviti gradska vlast, jer kažem, donosi nekakve naslove nacionalnim medijima, a druga stvar je puno životnija, a to je ovaj prijedlog izmjene odluke Zelenog grada oko zbrinjavanja otpada u gradu. Mi smo svi svjedoci, tu ne trebamo puno ni poznavati zakone, ali smo svjedoci da zapravo odvoz otpada i zbrinjavanje otpada u gradu ne funkcionira. I to stvarno treba jasno reći. Međutim, ono što mi se čini da se događa se zamjena teza,
Znači, pokušava se staviti u fokus javnosti probleme koje ima zeleni grad u ovom slučaju, a samim tim i gradska uprava, zakonski, koji ima probleme s obzirom na zakonsku regulativu odloženja otpada. Ovdje jasno želim reći vrlo, i to vrlo otvoreno, da je glavni problem odvoza otpada smeća što je ono poskupilo, a kao što i vidimo, kvaliteta usluge nije se popravila. Danas Zeleni grad i njihova usluga nije sama i nije usamljena u toj priči oko poskupljenja svih javnih usluga koje u gradu Šibeniku postoje, ali mi se čini da je jedna jako važna, pogađa zapravo apsolutno sve. I drugi pokušaj skretanja priče s toga je ta priča oko iznajmljivača koji u gradu Šibeniku ima puno i koji su zbog tobože odredbe zakona sada nisu mogli drugačije biti riješeni nego na način da i 3 do 4 puta skuplje plaćaju odvoz otpada. Ja bih samo molio i to ovim putem apeliram i na vijećnike, pa čak i na vijećnike vladajuće koalicije u gradu, koji često samo šute i odsjede cijelu sjednicu, da apeliraju i na predsjednika HDZ-a gradskog, ali i na gradonačelnika da u fokus ponovo stavi cijenu, odnosno ono što svi građani Šibenika plaćaju kao tu javnu uslugu. Toliko od mene, evo, kolega Slavica će vam isto par stvari oko vijeća sutra. Prije svega pozdrav svima. Sutra će na 14. sjednici gradskog vijeća grada Šibenika ponovno naći odluka o ukidanju javnog dobra na gradskom zemljištu u Crnici. Točnije katarskoj 6/35/2 katarska općina Šibenik. To je prodaja tog gradskog zemljišta gospodinu Grbovici. Prije 3 mjeseca nam je prvi put na dnevni red došla ova tema. Prijedlog o ukidanju javnog dobra je stigao dan prije sjednice gradskog vijeća i zbog toga me takav ad hoc potez gradske uprave ponukao na to da osobno odem do Crnice i provjerim što grad Šibenik zapravo prodaje. Bila i podignuo dvije montažne kućice. U sve ovo obrazloženje o prodaje bilo potpuno krivo i sadržao mnogo činjenih pogrešaka. Cijeli ovaj problem izložio sam na prošloj sjednici gradskog vijeća gospodinu Paškovu, pročelnik upravnog odjela za gospodaranje gradskom imovinom, te njemu nije preostalo ništa drugo nego da povuče odluku o ukidanju statusa javnog dobra. Također, upitao sam gradonačelnika Burića, dogradonačelnika Milata i 2 pročelnika Nakića i Paškova o čemu se tu zapravo radi i zašto gradske službe nisu provjerile stanje zemljišta prije ukidanja statusa javnog dobra. Odgovor za vrijeme trajanja sjednice nisam dobio, ali mi je pri izlasku iz Arsena pročelnik Paškov rekao da se tu radi o čistoj uzurpaciji. Ja sam ga onda pitao pa zašto grad nije reagirao, a on mi je samo rekao, a što tu možemo. Poslije sjednice ovu, kako pročelnik Paškov kaže, uzurpaciju, prijavio sam odjel za komunalne djelatnosti i tu mi je rečeno da će geodet izmjeriti ovu parcelu. Ali do mjerenja nije došlo zbog toga što su kućice nestale. Evidentno je da su u ovom slučaju pravila od samog početka prekršena, to je da se radilo bez dozvole. Smatram da bi grad Šibenik na ovom primjeru trebao pokazati svoju snagu i autoritet, samim time ispoštovati sve ljude koji su gradili na legalan način, te odbiti prodaju gradskog zemljišta osobi koja na nju bez dozvole postavila svoje montažne objekte i poravnala parcelu. Proglasi neprijateljem grada Šibenika. To je ustvrdio na prošloj sjednici za mene. Neiskusnim, nepristojnim, lažno kako je donačenik oslovio kolegu Kovača, posebujnim kako oni oslovljavaju kolegu Kronju. Ovo je, nažalost, slika vlasti koja nedostatku odgovora na konkretna pitanja oporbe odgovara uvredama i vrijeđanjem. Hvala vam, ako imate bilo kakvo pitanje ili za mene, za kolegu Slavicu, tu smo. Samo teško pitanje.